Dobar dan, srdačan pozdrav svima. Nalazimo se danas ovdje ispred Turističkog informativnog centra Rastoke povodom obilježavanja bronce koju je osvojio naš Slunjanin Milan Neralić na današnji dan 27. lipnja 1900. godine. Povodom toga ovaj vikend smo izložili ovdje jednu statuu koja je napravljena kao nagrada svim najuspješnijim olimpijcima koje dodjeljuje Hrvatski olimpijski odbor. Ova statua će ovdje stajati nekoliko dana, tako da bi mi iskoristili našeg Slunjanina Milana Neralića, prvog osvajača olimpijske medalje u Hrvata, kako bi prezentirali ovu sportsku priču naše destinacije. Da ne duljim dalje, ja bih sada pozvao gospodina Marinkovića da kaže malo više o gospodinu Neraliću. Evo, hvala Draganu kao predsjedniku turističke zajednice, jer ovdje ipak radi se o nečemu što će doprinijeti podizanju turističke ponude grada Slunja i na jedan način će nas predstavljati šire nego što je ova naša gradska regija. Evo, kao što vidite, ovdje imamo ova baner na kojem je slika Milana Neralića, a tamo imamo i skulpturu koja se dodjeljuje zaslužnima u olimpijskom sportu na županijskom nivou. Gledajući ovo sve, krasno je da smo nakon toliko godina uspjeli doći do jednog ovog nivoa. Naime, što se tiče samog Milana Neralića, obilježavanje njegova kretanja u svijet sporta počeli smo kao entuzijasti ovdje u Slunju prije 25-6 godina. Jedna grupa Slunjana koja je odlučila da ipak tome čovjeku moramo odati priznanje i podignuti nekakav znamen. Sudjelujući u tome kao jedan od organizatora, ja, Dragan Hazler, Milan Štepanac, Edin, krenuli smo jednim malim sitnim koracima i rekli smo da bi najprije trebalo na tu kuću postaviti spomen ploču. Eto, tim nekakvim dogovorom to je i zaživjelo. Napravili smo spomen ploču i koji datum je bio prigodan da se ta ploča stavi, i onda smo nekako došli do toga da bi to bilo 2000. godine, znači u spomen 100-godišnjice osvajanja te medalje. I taj projekt je u tom trenutku bio samo, evo, jedna ploča, i to je tako stajalo jedno vrijeme dok se nisu okrenuli i sazreli uvjeti da ne i nešto više bude od toga. Gledajući unatrag, evo, vidimo da je to rezultiralo jednom nagradom koju Hrvatski olimpijski odbor danas dodjeljuje svake godine, i ta nagrada je jedan znamen koji će nama svima stanovnicima ovog grada i šire značiti u budućnosti jednu veliku stvar i, ja mislim, jednu veliku promidžbu. Ništa ne bih htio više govoriti, evo, ja ću Nikicu Cvideroca pozvati neka kaže nekih detalja o tome. Vama zahvaljujem što prisustvujete, evo, iako u ovom manjem broju, a obilježavanju jednog ovakvog događaja. Nadam se da će u budućnosti to prerasti u nešto veće. Ali dobro, prvi korak je uvijek bitan i bitno je da smo taj prvi korak danas napravili. Zahvaljujem vam na... Hvala gospodinu Smrzliću, hvala gospodinu Marinkoviću, naročito njemu i njegovoj ekipi koji su, evo, malo nam digli svijest o onome što imamo u našem gradu. Počevši od samog početka, možemo, evo, već smo dosta puta ponavljali neka saznanja o našem olimpijcu koja valja ponoviti i valja što više. Taj čovjek nas je toliko zadužio da zapravo jako malo znamo o njemu, ali ono što znamo, volio bih da to se obilježi, stavi na jedno mjesto, da se samo širi dalje,
i da dođemo danas sutra čak i do spomen sobe i nekakvog muzeja o njemu. Milan Neralić rođen je 26. veljače 1875. ovdje u našem gradu. Svi Slunjani znaju gdje je njegova rodna kuća. Oni koji ne znaju, pozivamo ih ovim putem da dođu i posjete. Završio je tu i građansku pučku školu u Slunju. Danas je to gore srednja škola Slunj. Nakon čega je upisao 1890. učiteljsku školu u Petrinji. Kažu da je zbog svog nemirnog duha 2 godine poslije izbačen iz nje, te je svoj životni put nastavio u Karlovcu u vojsci. 2-3 godine poslije toga prebacio se u Bečko Novo mjesto, gdje se upisao na tečaj mačevanja, školu mačevanja u biti tada u Austro-Ugarskoj, jer je, pošto je Hrvatska bila dio Austro-Ugarske monarhije u to vrijeme. Nakon ulaska u školu dobio je ocjenu, ulaznu ocjenu strom, zdepast, neelastičnog hoda, koraka, što nije baš obećavalo da će uspjeti u toj školi nešto napraviti. Prvi ispit njegov bio je, nažalost, ocjenjen sa ocjenom negativnom. Tad nastupa, rekli bismo, slunska krv i gen, gdje on traži svog zapovjednika da mu da još jednu priliku da pokuša biti bolji, što mu je zapovjednik zbog njegove iskrenosti i odlučnosti i dozvolio. Samo par mjeseci poslije svakonoćnim, mogli bismo reći, vježbanjem, on je od te negativne ocjene uspio dobiti ocjenu odličan. 1898. Završava, polaže tečaj, znači najprije jednostavni, kasnije i specijalni tečaj za učitelja mačevanja. I 1900. kao što je Dragan evo na samom početku spomenuo, nastupa na olimpijskim igrama u Parizu. U to vrijeme, to su druge inače olimpijske igre, prve su bile 1896. u Ateni, druge su bile 1900. u Parizu. U disciplini mačevanja sudjelovali su amateri i master, što znači učitelji mačevanja. On je bio u ovoj drugoj kategoriji. Inače, zanimljiv je podatak da je sudjelovalo 260 mačevalaca iz 19 zemalja ukupno, a 29 je učitelja mačevanja bilo iz cijelog svijeta tada u ovoj masters ekipi. Milan je inače jako dobro rukovao i floretom i mačom i sabljom, međutim sablja mu je nekako bila najdraža i upravo u toj disciplini je sudjelovao na olimpijskim igrama. Igre su se održavale u 3 kruga. Od njih 29, polovica je automatski ispadala van nakon borbi, znači ušao je u 2. krug u 16 najboljih. Tu su se podijeli u 2 skupine po 8. Gdje je svako sa svakim, znači 7 borbi, se odigravalo, gdje je Milan Neralić u tom 2. krugu završio kao 2. 8 najbolji ista 2 kruga, znači svakog po 4, su ušli u finale. U finalu je Neralić nakon 4 pobjede i 3 poraza zauzeo broncu. Ispred njega su bili Antonio Conti i Italo Santelli. 2 Talijana. Tako da je ovoga Milan 27. upravo na današnji dan 27.6.1900. godine osvojio za, danas to pripisuju Austriji, medalju. Međutim, evo ja sam malo istraživao, on je borio se tad za Austro-Ugarsku, čak je to tad karakterizirana kao mješovita. Znači svaka je zemlja imala posebno. Kasnije u podjeli, Ugarska je preuzela od svojih sunarodnjaka medalje, Austrija od svojih, međutim mi nismo uspjeli izboriti da to bude medalja za Hrvatsku, nego je bila za Austriju. Ali svi mi znamo da je to naš rođeni Slunjanin, Hrvat, prvi Hrvat osvajač olimpijskog odličja. Dalje, njegov životni put
nastavljene. Dotad je do svoga, znači bio je pomoćni trener u Novom Mestu u Beču. Da bi već godinu poslije, znači nakon ostvarenja svog rezultata, bio i glavni trener u Bečkom Novom Mestu u školi mačevanja i tjelovježbe. Tu se zadržao do 1904. godine. 1908. je prešao u Berlin i tamo je bio instruktor, učitelj mačevanja u raznim građanskim i vojnim klubovima. 1911. se oženio za suprugu Wilhelminu. Evo ima jedna lijepa fotografija. Njih dvoje ovdje iza mojih leđa. Ona je također bila učiteljica mačevanja. Već 1912. godine doveo je ovdje u Slunj, gdje je održao u toj istoj građanskoj školi koju je pohađao ovdje u Slunju, akademiju, organizirao je akademiju mačevanja, gdje je pozvao znamenite europske mačevatelje, najviše austrijske u to doba. Ovdje u Slunju je volio često dolaziti ovdje, bio je aktivan na svim područjima. Volio je jako kulturu, pjesmu, pa evo jedan lijep podatak za nas Slunjane da je pjevao i pjevačkom društvu Lovor zajedno sa svojom suprugom koju je naučio tečno govoriti hrvatski jezik. Željko Neralić, njegov pranećak, nam je rekao jednom prilikom kako su je po slunjski prekrstili, jer nije bila Wilhelmina, nego je bila Strina Mina. I govorio je često da mu je draža ovdje slunjska trava od svih palmi i travnjaka raznoraznih dvoraca. 1914. godine čak je napisao i knjigu, ali na njemačkom jeziku, Uvod u mačevanje. 1914. godine također iz Berlina se vraća u mobiliziranje, vraća se nazad u Bečko Novo Mesto, gdje je bio aktivan do 1917. kao učitelj mačevanja. I njegov životni put završava evo 9 dana prije njegovog 43. rođendana, 17. veljače 1918. godine. Ispričavam se. To je otprilike ukratko neki podaci što znamo o njemu. Nije bio previše aktivan u Hrvatskoj kao učitelj mačevanja, ali njegovi učenici 1912. u Stockholmu Cvetko i Wederberg osvajaju također olimpijska odličja. Dakle, bio je znamenit, stvarno je bio znamenit, poznat u cijelom svijetu kao najbolji mačevalac Austro-Ugarske monarhije. Čak Francuz Kirchhofer, koji je 1904. organizirao u Beču u hotelu Continental, tražio je dugo protivnika koji bi mu bio, recimo, ravnopravan, pošto je bio ljevoruk i jako teško je bilo parirati njemu. Našao je svog protivnika u Milanu Neraliću, što samo dokazuje kolika je veličina bio u to vrijeme. Milan je izgubio taj. To je tada bilo, recimo, nešto poput borbe MMA, ne znam, ili nešto čak možda i puno veće, svjetski protiv, evo, dva svjetska izazivač za zlato u boksu ili nešto slično. Znači, veličina, u to vrijeme mačevanje se puno više gajilo nego danas. Danas ima svega 12 klubova u cijeloj Hrvatskoj. Milan je, kažem, izgubio taj dvoboj, ali je zadao prvi udarac što se u to vrijeme smatralo gotovo kao pobjeda, jel? Jer je za vrijeme Milanovo, kad je počeo sa mačevanjem, mačevanje prešlo iz jednog borbenog dijela u sportski. Milan je to jako dobro iskoristio. Što je to značilo? To je značilo, znači, da je smanjila se mogućnost ozljeda samim time, ali je dinamika sportska, znači, narasla, krenulo je sa više rizika zbog nemogućnosti ozljeđivanja,
za što je trebala velika fizička spremna, eksplozivnost, što je Milan od djetinjstva ovdje u Slunju gajio, penjajući se ovdje po slapovima, planinareći, kupajući se u korani, slunčici i sve ono što smo mi ovdje Slunjani navikli kao normalan život. Dakako, valja napomenuti da je prvi u svijetu izveo znači, leteći ispad, šat bi rekli šut, jel? Koji je postao dakako po njemu i pozvani, poznat. Milan Eralić je dugo vježbao to i prvi put kad je prikazao svijet je bio zapanjen. Jel? Nešto što nije do tada viđeno. Iz skoka je izveo ubod iz visa, što je malo ko na svijetu mogao izbjeći. Do te mjere je to istrenirao da je malo ko mogao taj ispad izbjeći. Dakako, to je danas podnormalno. Isto recimo kao Panenka u nogometu ili nešto tako. Jel? Što još dodati? Evo, meni je drago što ovdje danas pred turističko-informativnim centrom to održavamo. Do sad smo znali obilježavati ispred njegove rodne kuće. Drago mi je zbog toga što to više nije samo sportska priča, nego je to postala većim dijelom i turistička priča. Nadam se da će ta priča uvelike pomoći našem gradu Slunju na turističkom putu, a dakako kruna svega je spomenik koji će ove godine niknuti tamo evo, preko puta ljekarne uz cestu D1. Ugovor zajednica športskih udruga je ugovor potpisala prije par dana, asignacijski ugovor sa Hrvatskim olimpijskim odborom u suradnji sa županijom i sportskom zajednicom kroz grad Slunj koji smo znači, aplicirali na olimpijskom odboru. Matija Gajić Puškarić, student likovne akademije katedre za kiparstvo, izradio je ovu skulpturu koju ovdje vidite, a u punoj veličini, to jest malo i veće, 2 m 20 m, niknut će upravo tamo pokraj D1, gdje će se dodati jedan logo Hrvatskog olimpijskog odbora, tako da će svi prolaznici koji budu prolazili ovdje kroz Slunj sigurno ugledati ovog našeg znamenitog Slunjana i uz taj logo ja se nadam da će se to proširiti po svijetu, da će mnogi sportaši, ljubitelji olimpizma dolaziti upravo samo radi Milana ovdje. A ono što ovdje nakon toga nađu sigurno neće ostati nezamijećeno jer svi mi znamo koliko je lijep ovaj naš Slunj i na bilo koji način treba privući ljude ovdje da bi se što više zadržali i da bi dakako od turizma mnogi od nas mogli i živjeti. Još bih evo i dodao da su mnoge udruge, klubovi, Mačevalački savez je evo nazvao nagradu za životno djelo po Milanu Neraliću. Karlovcu, Mačevalački klub, ima kup Milana Neralića. Sportska zajednica grada Slunja također ima životno djelo, znači nagrada za dugogodišnji rad u sportu, nazvanu po njemu. Organizirali smo ovdje kros Milana Neralića, polumaraton Milana Neralića, znači sve više pokušavamo vratiti kredit ovdje ovom našem Slunjaninu koji nas je zadužio, ne samo znači vratiti kredit, nego i taj kredit uložiti u našu budućnost. Evo, hvala još jednom svima i hvala Milanu Neraliću na njegovom uspjehu koji će nam jako pomoći u našoj budućnosti. Zahvaljujemo gospodinu Smiderovcu na ovoj prekrasnoj priči o našem olimpijcu Milanu Neraliću. Evo, ja bih još ovom prilikom pozvao sve da dođu danas ovdje ispred Turističko-informativnog centra Rastoke,
kako bi evo još malo vidjeli tu statuu uživo, još neke informacije dobili, evo jednostavno da dodatno ispromoviramo našeg olimpijca. Hvala vam još jedanput svima što ste došli i vidimo se u Rastokama.